Semmelrock, Passion for Paving predstavlja Einstein sistem cestovnih opločnika, tehnologija fuga bez premca. Lijepo uređen prostor i okoliš su posjetnica svakog grada, poduzeća, privatnog objekta kao i svake institucije. Semmelrock proizvodi, obogaćeni patentiranim Einstein sistemom, donose odmak od jednoličnih tamnih površina te udovoljavaju kako funkcionalnim, tako i vizualnim zahtjevima intenzivno opterećenih prometnih površina. Einstein sistem je patentirani sustav povezanih opločnika s integriranim rješenjem rasterećenja tereta. Inteligentna tehnologija fuga posebno je usmjerena na zahtjevnost površina opterećenih gustim prometom i teškim teretom. Pretpostavka za funkcionalnost proizvoda s Einstein sistemom je poštivanje smjernica i propisa sukladnih normi HRN N1338/2004. Uokolo postavljene poveznice, razmaknice i fiksirni elementi jamče propisanu širinu fuga kao i popunjenost praznina između opločnika. Tajna Einstein sistema. Kružni sistem utora i reški jamči sigurno i automatsko pozicioniranje opločnika bez obzira na to kako se okreću ili polažu u odnosu na druge opločnike. Za sistem utora i reški karakterističan je njihov razmještaj u paru koji sprječava pomicanje opločnika. Ovu inovaciju odlikuje presudna prednost jednostavnog i stručnog opločavanja, bilo strojnog ili ručnog. Izvedba jednog elementa je cilindrična, dok je drugi stožast i upravo ovaj poseban oblik utora i reški omogućava savršeno prijanjanje šljunčanog materijala za fugiranje te osigurava trajnu popunjenost fuga. Time se ostvaruje preraspodjela opterećenja te spriječava razdvajanje opločnika. Jedan od preduvjeta je također kontinuirano održavanje fuga. Mora se voditi briga o tome da su fuge uvijek odgovarajuće popunjene. Kod odabira materijala za fugiranje vrijede minimalni propisi preporučenih normi i smjernica. D dodirna točka za fugni materijal svojim položajem na donjem nekritičnom dijelu opločnika sprječava dodirivanje susjednih elemenata te omogućuje odgovarajuću širinu fuga. Na taj način se kontakt opločnika ostvaruje na samo određenim dijelovima, čime se ostavlja dovoljno mjesta za materijal za fugiranje, čak i između utora i reški. Ovo jamči optimalan elastičan prijenos sile. Potisna i horizontalna sila se odbijaju, te se ravnomjerno raspodjeljuju na nosive slojeve. Proizvodi i mogućnosti uređenja. Proizvodi s Einstein sistemom dolaze u različitim veličinama, bojama i s različitim površinama. Klinasti opločnik omogućava kružno polaganje bez rezanja elemenata, što je idealno za izgradnju kružnih tokova. Dopunski opločnik biskupska kapa olakšava dijagonalno opločavanje i pravocrtan završetak te osigurava dinamiku u shemi slaganja. Zahvaljujući ovoj raznovrsnosti, proizvodi s Einstein sistemom udovoljavaju željama za modernim, rustikalnim ili pak klasičnim uređenjem. Opločnici s Einstein sistemom primjenjivi su također i na zelenim površinama koje trebaju podnijeti visoko opterećenje. Zahvaljujući utorima i reškama integriranima u opločnike, njihova primjena je moguća također na propusnim ili zelenim površinama. Sažeti pregled prednosti upotrebe. Bez pomicanja, izobličenja, razdvajanja rubova i propadanja čak pri najvećem opterećenju. Jedinstvena tehnika popunjavanja praznina kao i propisana širina fuga sprječavaju pomicanja i nadizanje rubova. Izuzetna preciznost dimenzija zahvaljujući D dodirnoj točki za fugni materijal te fiksirnim elementima. Ekonomičnost osigurana mogućim strojnim polaganjem kod križnih fuga kao i djelomičnim polaganjem. Mnogobrojne mogućnosti uređenja. Mogućnosti ponovne ugradnje opločnika nakon iskopa.
mogućnost zamjene pojedinačnih opločnika, otpornost na najviše temperature, otpornost na smrzavanje i sol za posipavanje, sigurna kvaliteta prema normi HRN N1338/2004. Pretpostavka za funkcionalnost proizvoda s Einstein sistemom je stručno planiranje i izgradnja cjelokupne konstrukcije uzimajući u obzir preporučene norme, smjernice i propise u cestogradnji. Einstein sistem opločnika od 1999. godine pokušava udovoljiti željama kupaca. Diljem Europe opločana je više od 3 milijuna kvadratnih metara površina. U okviru višegodišnjeg istraživačkog projekta pod vodstvom Semmelrocka provedeno je testiranje otpornosti Einstein sistema opločnika. Tijekom dvomjesečnog testiranja proizvoda s Einstein sistemom, kao i procesa izgradnje opločanih površina, u komorama je simulirano ukupno 1,2 milijuna prelazaka teretnih vozila, što pod normalnim uvjetima odgovara broju prelazaka u vremenskom razmaku od 20 godina. Dobiveni rezultati su potvrdili visoku postojanost proizvoda s integriranim Einstein sistemom. Einstein sistem kombinira tehničku kvalitetu s visokim stvaralačkim zahtjevima, a pritom zadovoljava sve potrebne funkcionalnosti. Semmelrock, vaš stručnjak za opločavanje.